U samo jednom danu više od 70 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Hoće li biti ponovno uvođenje mjera? Sjeverna Makedonija, novo žarište na Balkanu. 5 osoba preminulo od posljedica zaraze, dok je dnevni porast broja novozaraženih ponovno premašio 100. Varnica je među koalicijskim partnerima izazvala je rasprava o migrantskoj krizi na sjednici Doma naroda parlamenta BiH. Dobar večer, poštovani gledatelji. U Bosni i Hercegovini danas je potvrđeno 78 osoba zaraženih koronavirusom. Prema posljednjim informacijama, 17 novo zaraženih iz Unsko-sanskog kantona, a zaražene osobe su iz Bihaća, Sanskog mosta i Cazina. Slučajevi iz Cazina su vezani za klaster od pacijenta koji je hospitaliziran na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću, a koji je nedavno doputovao iz Švedske. Iz Sanskog mosta također su pacijenti vezani za jedan klaster. Ovdje se radi o prvim klasterima, znači baš od 3 pozitivna slučaja evidentirana prije 2 dana. A epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu kada je u pitanju koronavirus se usložnjava. Trenutačno je više oboljelih nego u jeku pandemije. Razmatra se i mogućnost proglašenja epidemije u ovom kantonu. Zabrinjavajući je podatak da je virus osim UKC-a Tuzla, Rudnika i nekoliko privatnih kompanija na području Tuzlanskog kantona potvrđen i kod 5 djece i 2 odgajateljice u 2 tuzlanska obdaništa koje pripadaju javnoj ustanovi Naše dijete. S tim u vezi sutra će biti testirano još 20 djece. U protekla 24 sata u Zavodu za mikrobiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla potvrđeno je 13 pozitivnih slučajeva na koronavirus, od kojih 4 slučaja nije moguće povezati ni sa jednim od trenutno 10 aktivnih klastera na ovom području. Riječ je o osobama koje su stigle iz inozemstva. U okviru ovih 13 pozitivnih imamo i 5 djece iz vrtića koji su pozitivni i jednu vaspitačicu, znači iz ovog jučerašnjeg vrtića Kolibri na Stupinama, a danas je potvrđen na infekcija i kod još jedne vaspitačice iz drugog obdaništa, također na području grada Tuzla. 5 zaražene djece iz vrtića Kolibri nema izražene simptome, a taj vrtić je zatvoren u srijedu. Zbog trenutne složene epidemiološke situacije, pojačane su i aktivnosti Gradske sanitarne inspekcije. Sanitarna inspekcija Gradske uprave Tuzla će privremeno obustaviti rad u svim odjeljenjima javne ustanove Naše dijete. Kada su u pitanju osobe kod kojih je potvrđen COVID-19, a koje su na liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, niko od zaraženih nema tešku kliničku sliku i nije na respiratoru. Trenutno je 5 takvih osoba. To su u suštini pacijenti koji su testirani na COVID po različitoj osnovi i na bolničkom stolu liječenju. Oni su srednje teške kliničke slike i mi radimo po smjernicama koje smo uvijek radili. Izolovali ih i oni su na tretmanu. Ukoliko bi u narednom periodu došlo do još većeg broja oboljelih, u narednim danima će se pristupiti ograničavanju pojedinih aktivnosti kada su u pitanju kontakti i okupljanja. No sve dalje mjere donijeće krizni štabovi koji zasjedaju redovno i prate epidemiološku situaciju. Tu ćemo ostaviti da vidimo kako će se dešavati i šta će biti vezano za sva nova testiranja. U svakom slučaju aktivnosti kriznog štaba će se voditi kroz aktivno praćenje, znači službi na terenu, ali prije svega ćemo podcrtavati ono što smo i dosad govorili, opšte mjere lične zaštite, mjere higijene i odgovoran odnos u smislu fizičkih kontakata i provjerenih kontakata. Odluka o proglašenju stanja epidemije zbog koronavirusa još nije donesena. Proglašenje stanja epidemije neće biti samo na području Tuzlanskog kantona, nego usložnjavanje epidemiološke situacije na području Zaničko-Dobojskog kantona i Sarajevskog kantona će svakako uticati na proširenje i u stvari deklariranje trenutne epidemiološke situacije kao proglašenje epidemije na području čitave federacije. Od marta na području Tuzlanskog kantona registrirano je 157 oboljelih, od kojih je danas aktivno 70. U posljednjih nekoliko dana, osim Univerzitetskog kliničkog centra i obdaništa, prisustvo virusa potvrđeno je i u rudnicima Mrkog uglja Banovići, Kreka, Šikulje i Đurđevik, te rudniku Soli, cementari Lukavac, Domu zdravlja Živinice, te nekoliko privatnih kompanija.
I u kantonu Sarajevo u protekla 24 sata 20 slučajeva zaraze. Statistika pokazuje više pozitivnih na dnevnim testiranjima nego početkom epidemije. Građani su se opustili, a struka poručuje disciplina pojedinca na prvom mjestu. Koronavirus je još prisutan u Bosni i Hercegovini, činjenica koju građani, kako struka tvrdi, nisu ozbiljno shvatili. Nakon ukidanja mjera donesene preporuke građani nisu poštovali. Jedini način borbe protiv ovog virusa jeste upravo odgovornost građana. Obavezno nošenje maski, fizička distanca od 1,5 do 2 metra je ono što zaista sadržano je u naredbi i zaista je potrebno. Izbjegavanje masovnih okupljanja prema naredbi dozvoljeno je 100 ljudi u zatvorenom prostoru, 300 na otvorenom, ukoliko se može poštovati preporučena fizička distanca. Prema riječima infektologa Bakira Nakaša, ovo je sasvim normalna pojava, ali građani imaju ključnu ulogu. Razlog za ovakvu pojavu jesu repovi koji se javljaju tokom svake epidemije pa i pandemije, koji jednostavno nakon jednog kratkoročnog opuštanja mjera dovode situaciju do takvog nivoa da se javlja povećan broj novozaraženih. Također poručili su da je potrebno izbjegavati putovanja u mjesta sa većim brojem zaraženih. Ako se rast broja zaraženih nastavi, moguće je i ponovno uvođenje restrikcija. Samo ublažavanje mjera, kao što smo rekli, može se ponovo pooštriti, ali opet ćemo doći u situaciju da ponovo nakon izvjesnog vremena moramo ublažiti mjere. Ako nismo prihvatili kako treba da živimo, opet nećemo imati uspjeh. Ublažavanje mjera ne samo kod nas, nego i u svijetu podrazumijeva da smo unazad 2-3 mjeseca svi shvatili o čemu se radi, da smo naučili, da smo prihvatili novi način života. U izolatoriju kliničkog centra na Podhrastovima hospitalizovane su 3 osobe, dok je situacija u opštoj bolnici Abdulah Nakaš stabilna. Osim pedijatrije, koja je zatvorena zbog nedostatka kadra, sva druga odjeljenja rade. Povećan je i broj testiranja, a također stigla i pomoć Sjedinjenih Američkih Država vrijedna $1 milion UNICEF-u Bosne i Hercegovine, kako bi BiH zaštitila svoje građane. U posljednja 24 sata u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 324 laboratorijska uzorka. Koronavirus potvrđen je kod 18 osoba. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 1585 slučajeva virusa korona, a preminulo je ukupno 117 osoba. Do sada su se oporavile ukupno 1104 osobe. U Hrvatskoj nema novozaraženih koronavirusom, dok je u Srbiji registriran 71 slučaj zaraze. Preminula je jedna osoba. Time se ukupan broj zaraženih povećao na više od 12.100, a 252 osobe su umrle. U Sjevernoj Makedoniji, novom žarištu na Balkanu, 5 osoba je preminulo od posljedica zaraze, dok je dnevni porast broja novozaraženih ponovno premašio 100. Registrirani 175 novi slučaj. U protekla 24 sata obavili smo 971 test. Otkriveno je 175 novih slučajeva u 10 gradova, najviše u Skoplju 137 i Kumanovu 24. 5 pacijenata je umrlo. Od početka pandemije dijagnosticirano je 3538 pacijenata, a 169 osoba je preminulo. Trenutno je aktivno 2687 slučajeva. Dakle, pandemija koronavirusa u svijetu ne pokazuje znake slabljenja, čak suprotno, još se razvija. Upozorenje je Svjetske zdravstvene organizacije. Stručnjake zabrinjava to što ne raspolažu podacima koji bi sugerirali kako će virus se ponašati tijekom zime u južnoj hemisferi, odnosno ljeta u sjevernoj hemisferi. Svijet se dalje bori sa koronavirusom. Prema posljednjim informacijama, od početka pandemije zaraženo je više od 7,5 miliona, dok je preminulo više od 420 hiljada osoba. Najviše zaraženih, više od 2 miliona, imaju Sjedinjene Države. Ta zemlja gotovo svakodnevno bilježi i do 20 hiljada novih slučajeva. Teška situacija je i u Južnoj Americi. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da skorog posustajanja širenja virusa nema. Borba nije gotova.
Prijetnja ostaje veoma stvarna. Moramo zaštititi sebe i druge. Vrijeme je da budemo još pažljiviji, poručujemo. Pronađite, izolirajte, testirajte i brinite se za svaki slučaj i kontakte. Svaka zemlja trenutno ima različitu kombinaciju rizika i mogućnosti. U Europi se rizik odnosi na putovanja i otvaranja škola, kao i masovna okupljanja, nadzor i identificiranje kontakata zaraženih. Veliki dio Europe pokušava živjeti u novom normalnom stanju. Do kraja mjeseca sve bi granice unutar Europske unije trebale biti otvorene, a od 1. jula i one vanjske. Europska komisija predložila je da zemlje Zapadnog Balkana budu prve na listi zemalja kojima će biti dozvoljen ulazak u Schengen zonu. Počinjemo konsultacije sa članicama. Pandemija koronavirusa globalnu ekonomiju je bacila na koljena. Stručnjaci upozoravaju da svijetu prijeti najteža recesija od Drugog svjetskog rata. Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj predviđa globalnu recesiju od 6% za ovu godinu, a u slučaju drugog talasa pandemije pad svjetskog BDP-a mogao bi da iznosi čak 7,6%. Svjetska zdravstvena organizacija upozorava na oprez i punu spremnost kliničkih centara na mogući novi val epidemije. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla raspisan pa poništen natječaj za prijem medicinskih tehničara. Naime, povjerenstvo za izbor je među uspješne kandidate uvrstilo Amara Mustedanagića, koji je pravomoćno osuđen zbog kaznenog djela pokušaja ubojstva. Krim dosije Amaru Mustedanagiću nije bio prepreka da bude uvršten na listu uspješnih kandidata na konkursu za prijem medicinskih tehničara i zauzme visoku poziciju. Pravosnažno osuđen na 2 godine zatvora zbog krivičnog djela pokušaja ubistva, radi se o događaju iz oktobra 2017. godine. Dakle, ova kazna je izvršena u decembru 2019. godine. Učestvovao je u saobraćajnoj nesreći u kojoj je smrtno stradao Ismar Subašić. Protiv njega je dakle otvorena istraga. Menadžment UKC-a Tuzla je priznao grešku. Zbog ovog slučaja konkurs je poništen. Kad smo došli do ove situacije da ja trebam da primim u radni odnos osobu sa krim dosijeom, moja odluka je, ja to ne mogu prijeći preko toga ni kao čovjek, ni kao direktor ustanove, da ja to uradim. Mislim da je time nanešena manja šteta nego da se desilo da se takva osoba primi u stalni radni odnos. Nezvanično, među uspješnim kandidatima je bilo i članova vladajućih stranaka i onih koje su one favorizirale. Da li je neko prošao? Znači, ne mora neko biti diskvalificiran i eliminiran zato što možda pripada nekoj političkoj partiji. Ja sam od toga, što se kaže, se isključio. Možda se neko desio koji je pripadnik neke političke stranke, ali manje više svi su članovi nekih političkih partija, političkih stranaka. Od osnivača i upravnog odbora UKC-a će biti zatraženo da promijeni pravila konkursnih procedura i onemoguće zapošljavanje osoba koje imaju krim dosije. Iako je predsjedništvo Bosne i Hercegovine obvezalo Vijeće ministara da bez odlaganja dostavi nacrt zakona o proračunu institucija BiH i međunarodnih obveza naše zemlje za 2020. godinu, to se na današnjoj sjednici nije desilo. Usvojeno je samo privremeno financiranje institucija za prva 3 mjeseca ove godine. Između ostalog, usvojena inicijativa i imenovano izaslanstvo koje će voditi pregovore sa Europskom unijom, a u svezi sa zajmom Centralne banke te informaciju o stanju u oblasti migracija u našoj zemlji. Predsjedatelj vijeća razmatranje proračuna za ovu godinu najavljuje narednoga tjedna. Prema informacijama koje sam dobio iz Ministarstva financija, budžet će biti spreman za sljedeću sjednicu Savjeta ministara. Na sjednici Doma naroda Parlamenta Bosne i Hercegovine disonantni tonovi među koalicijskim partnerima i to o migrantskoj krizi, čija je inicijativa Denisa Bećirovića, kojom se zadužuje Vijeće ministara Bosne i Hercegovine da dostavi informaciju o migrantskoj krizi u Unsko-sanskom kantonu. Međusobna prepucavanja, teške riječi i još teže optužbe. Sve to došlo do usijanja kada su delegati pokrenuli raspravu o migrantskoj krizi u našoj zemlji. Najveću odgovornost za ovako stanje i nose Bošnjaci. Zašto? Zato što prva nada i vjera da će se na tom planu nešto uraditi, to je pokazao bivši ministar Radončić. On je zaista uložio izuzetnu snagu i energiju da pokuša da ovo pitanje počne sa rješavanjem. Ali očito je, vidjeli smo, nije imao podršku Bošnjaka. Jel se iko
ovako šovinistički odnosio prema ovim ljudima kako se odnose neki u Bosni i Hercegovini. Dakle, da kažu da to je muslimanski problem, hajte vi kod Bošnjaka. U Srbiji to nije Vučić rekao, hajte kroz Sandžak. I onda optužite jedan narod da je kriv, njegove predstavnike za to. Od 2016. godine... Odgovorio i otišao. Otvorio problem. Više od prebacivanja loptice odgovornosti nismo čuli, ani predložena inicijativa nije dobila podršku. Umjesto toga usvojen je zaključak da migrantska kriza bude tema plenarne sjednice oba doma državnog parlamenta. Nije prošla ni Miletićeva inicijativa o izmjenama zakona o VSTS-u. Razlozi prije glasanja i njemu poznati. Pojedini nosioci organiziranog kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini znaju, ako se to pitanje riješi, da će u konačnici iza tog pitanja se riješiti svi problemi u tužiteljstvu i sudu Bosne i Hercegovine, a ako se to desi, naravno onda će biti puno više istraga, mnogo više procesuiranih osoba i jednostavno oni neće da dođu u priliku da održu grad na kojoj sjedi. Skupina migranata koji traže azil mučila je hrvatska policija na granici sa Bosnom i Hercegovinom prošli mjesec, priopćio Amnesty International. 16 osoba iz Afganistana i Pakistana udarano je nogama, pretučeno i vezano, navodi se u istrazi Amnestija u kojoj je ispitano 6 migranata. Desetorica muškaraca dobili su teške ozljede. Iz Amnestija kažu da su kontaktirali Hrvatsko ministarstvo unutarnjih poslova, ali da još nisu dobili odgovor. Toliko u Dnevniku, želim vam laku noć. Sutra sunčano uz umjerenu oblačnost. U drugoj polovini dana rijetko u planinskim područjima je moguć lokalni pljusak. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i sjeverozapadnog smjere. Jutarnja temperatura od 8 do 13, na jugu do 16, najviša dnevna između 22 i 28 stepeni. U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U subotu sunčano uz malo do umjerenu oblačnost, temperatura između 9 i 30 stepeni. U nedjelju umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana širom zemlje se očekuju pljuskovi i grmljavina. Temperatura između 10 i 28 stepeni. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno. U drugoj polovini dana se očekuju pljuskovi i grmljavine. Temperatura između 11 i 28 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Duži sunčani intervali i stabilno vrijeme povoljno će utjecati na većinu stanovništva. U drugom dijelu dana povećan osjet sparine. Može usloviti nešto jače meteoropatske reakcije kod osjetljivih osoba. Stoga je preporučljivo umanjiti aktivnosti. Hvala na pažnji i doviđenje.